Za Osječko-baranjsku županiju 2015. godina bila je teška, ali je samo nastavila niz teških godina od 2008. na ovamo. Zaključak je Osječko-baranjskog župana Vladimira Šišljagića, kojega je iznio u svom govoru na božićnom prijemu. Među okupljenima su bili gospodarstvenici, predstavnici sveučilišta, jedinica lokalne samouprave, saborski zastupnici. I svi se mogu složiti s konstatacijom da nije bilo jednostavno preživjeti 2015. Ipak, kada je riječ o gradu Osijeku, investicija je bilo, poput primjerice dovršetka južne obilaznice, a započelo se i sa intenzivnim uređenjem grada kroz uklanjanje ruševnih objekata. Za turizam Osijeka 2015. donijela je dobre vijesti, jer broj noćenja povećan je za 10%. Gospodarstvenici pak kažu da je županija već godinama na vrlo niskoj razini uspješnosti, ali da se nadaju da smo dotaknuli dno i da 2016. ipak donosi put prema oporavku. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava obišao je radove na pojačanom održavanju nerazvrstanih cesta na području grada. Obilazak je započeo u ulici Rodolfa Perišina, u kojoj su početkom prosinca počeli radovi vrijedni više od 720.000 kuna, a do kraja siječnja 2016. predviđena je rekonstrukcija ceste, parkirališta i nogostup s novom kolničkom konstrukcijom. Uslijedio je obilazak Trga Matije Gupca, ulice Ivelole Ribara te ulica oko Trga žrtava fašizma. Na svim lokacijama izvodi se rekonstrukcija ceste te izgradnja nogostupa i parkirališta, a u radove na tri lokacije bit će uloženo više od 2,5 milijuna kuna. Na ovaj način napokon će biti riješeni problem parkiranja kod Trga žrtava fašizma, gdje su stanari redovito ostajali bez parking mjesta zbog blizine nekoliko državnih i županijskih institucija čiji su djelatnici parkirali svoja vozila ispred stambenih zgrada. Sportski klub osoba s invaliditetom Dlan iz Osijeka ove godine slavi 10 godina postojanja, a tim povodom predsjednik Željko Bosilj uručuje zlatne povelje svima onima koji su od 2005. pa do danas pomagali u radu kluba. Posebne zahvale pripale su tako gradu Osijeku, županiji, Matici Hrvatskoj, Centru za socijalnu skrb Osijek, GIS-ku, osječkim medijskim kućama, ali i pojedincima. Dlan danas broji 200-tinjak članova, a klub se u skoroj budućnosti planira proširiti i na Zagreb te Split. Udruga je u proteklih 10 godina provela niz projekata u svrhu integracije i zapošljavanja osoba s invaliditetom, poput radionica, izdavačke i umjetničke djelatnosti, a uskoro započinje i rad na projektu koji bi doveo do zapošljavanja većeg broja osoba s invaliditetom na nacionalnoj razini. Zovrt će i ove godine organizirati zimsku školu za djecu nižih razreda osnovne škole od 28. prosinca do 8. siječnja. U radionicama će mališani moći nešto više naučiti o velikim zvijerima, hibernaciji, a neki od njih će ulaziti i u nastambe neopasnih životinja. Usto iz Zovrta su najavili otvaranje dječjeg igrališta od prirodnih materijala, ali i dolazak novih vrsta već na proljeće. Riječ je o gorskoj kuni, koja će biti jedini primjerak ove vrste u Hrvatskoj, zatim rakunskom psu, euroazijskom risu te vidricama. Ulaznica za odrasle iznosi 10 kuna, za djecu je besplatna. S obzirom na toplo vrijeme, kompa i dalje svakodnevno spaja dvije dravske obale. Košarkaši osječkog prvoligaša neugodno su iznenadili svoje navijače potpuno neočekivanim porazom od drugoligaške momčadi Jazine iz Zadra u prvom krugu završnice nacionalnog kupa Krešimira Ćosića. Hrvatski A1 ligaš vrijednosnice Osijek pretrpio gostujući poraz od Jazina, člana A2 HKL Jug, rezultatom 70-76. Zadarani su vodili većim dijelom susreta na poluvremenu i sa 15 pogodaka razlike, te su na kraju borbenošću i agresivnošću zasjenili favoriziranu momčad osječkog prvoligaša. U redovima Jazina prednjačio je Dražović s 23 postignuta poena, a u momčadi vrijednosnica Osijek najučinkovitiji je bio Matej Karlović s 18 poena. U unutrašnjosti zemlje sutra bi trebalo biti uglavnom sunčano, samo ponegdje tijekom jutra s maglom ili niskim oblacima. Biće slabog i umjerenog jugozapadnjaka i zapadnjaka. Jutarnje temperature zraka kreteće se od 0 do 5 Celzijevih. Danju kopnenu Hrvatsku očekuje između 8 i 14 stupnjeva.